Pozdrav svima, evo danas ćemo pričati o jednoj nove repetirki koja nam je došla od Specna Armsa, znači radi se o SA 12 modelu. Znači, do sad smo imali one replike L96 snajpera, ovaj put je Remington, kao što odmah se vidi i kao što je to kod većine snajpera, imamo polimerno tijelo, metalni sklop, metalnu cijev i metalni sklop okidača. Znači ona je naravno bolt action, znači svaki put se mora repetirati, što daje autentičan osjećaj rukovanja sa snajperom. Znači, kao što sam rekao, polimerno tijelo koje ima, na primjer, što mi se jako sviđa, odmah dolazi sa šinom, sa RIS Picatinny šinom za bipod. Bipod je naravno može se skinuti i dolazi sa prihvatima za remen. Također dolazi i remen s njom, tako da to je odlična stvar. A znači, na ovom metalnom cijevi i sustavu okidača imamo gore Weaver šinu za optiku. Znači ona daje nekakvih 560 fps-a, kako govori proizvođač. Oni obično testiraju sa 0.20 kuglicama koje su najlakše, najjeftinije, drugim riječima, za testiranje. Tako da, mislim, većini je već poznato da za snajperske replike se koriste 0.36+, znači čak i teže, ovisi koju izlaznu brzinu i džulažu želite postići s njom, tako da sa nekim težim kuglicama će izlazna brzina vjerojatno malo pasti, ali imate konzistentnu grupaciju i znači veći domet, jer kuglica će duže zadržavati inerciju. Znači ona ima odlične performanse odmah iz kutije, proizvođač također tvrdi da nema potrebe za upgradeom, s čim se iskreno ne slažem, sve se može uvijek naći neki bolji dio, makar kvalitetniji. Također sklop okidača je u onom 90 stupnjeva sustavu, što povlačenje okidača čini vrlo jednostavnim i laganim. Također ima lagano i čvrsto kućište i odlično je balansirana. Unutra ima čelični cilindar i glavu cilindra, vodilicu opruge naravno stainless steel, nehrđajuća je i imamo aluminijski klip. Između ostalog, ono što mi se jako sviđa kod nje, znači svi alati koji vam trebaju za tu repliku se nalaze sa strane, čak i ova opruga za vađenje spremnika, jer to je nešto kad rastavite pušku, to će vam prvo ispasti, tako da dobijete i rezervnu. Dva VSR 10 spremnika, tako da VSR 10 spremnici su 10 do 15 eura, što stvarno nije puno, ali na primjer kad sam igrao par puta sa snajperom, dva spremnika su mi bila sasvim dovoljna, to je nekih oko 100 metaka, tako da 100 puta boltati je, mislim da bi bilo dovoljno. Po potrebi se mogu uzeti naravno i dodatni, ali VSR 10 spremnika je najlakše naći u prodaju. Također dobiva se i optika i nosač optike, speed loader i šipka za čišćenje. Tako da za nekakvu cijenu oko 200 i nešto sitno eura je, mislim da je stvarno prilika, a po potrebi se može staviti, ne znam, bolja cijev opruga. Također cijev je 603 precizna cijev i dugačka je 490 mm. Tako da, evo, to je to za danas. Vidimo sljedeći put i lijep pozdrav.